svakako da je bolje išta nego ništa, ali moramo znati da ovo nije nešto i da naši građani neće živjeti bitno bolje, nego je tek išta. Ne može netko tko vas je prvo bacio na koljena, tko je opljačkao naše građane, biti sada shvaćen kao njihov spasitelj jer im vraća samo dio novca koji im je ranije uzeo. A kada govorimo da je to samo dio, stvar je u tome da zbog suludih mjera, zbog tiskanja novca i zbog inflacije u specifično hrvatskom okruženju uvođenja eura, mi smo imali situaciju da se državna blagajna napunila puno više od očekivanog, da imamo radikalan rast cijena, a sve na teret naših građana. I sada njima se vraća tek dio novca, a mi bismo nekoga trebali, nakon što nas je bacio na koljena i de facto opljačkao, tretirati kao našeg spasitelja. Bolje išta nego ništa, ali ovo nije nešto, nego je tek išta.